Vrlo je važno da znamo, braćo i sestre, ispravno da sagledavamo i doživljavamo crkvu i hram. U početku nije bilo hramova. U Kapernaumu nije bilo ovakvog hrama. Gospod nije bio u hramu, nego u kući. I ta kuća je postala svetinja, jer je On bio u njoj. Narod nije došao u tu kuću da gleda zidove te kuće, da gleda stvari koje se u njoj nalaze. Narod je došao samo zbog njega, braćo i sestre. Ni zbog jednog drugog žitelja tog grada ili žitelja te kuće, samo zbog njega. Vrlo precizno, vrlo usmjereno. Nije se moglo ni ući u tu kuću. Kao što danas ne bi trebalo da može da se uđe u naše hramove. A vidite, i sami možemo i da ulazimo i da izlazimo. Komotno je. Prorijeđeno, braćo i sestre. Češalj ovoga svijeta uvatio je svoje poklonike i oni nisu uspjeli da se probiju. Vidite i sami kako smo oćelavili, braćo i sestre. Ćelave zajednice, nekoliko pramena, tankih, vlasi, i to je ostalo. Jedan od uzroka tog opadanja jeste nesvijest. Gdje smo mi i kud smo krenuli i ka kome? Danas mnogi hoće da nas vode, braćo i sestre. Mnogi sjede na prestolima zemaljskim. Danas se ti prestoli nazivaju drugačijim imenima. I svi oni hoće da nas vode i mi se okupljamo tamo gdje su oni, u raznim salama, raznim sabiralištima. Dolazimo, slušamo ih, pratimo ih. I prateći njih, slušajući njih, sve manje nas je u crkvi, braći i sestre. Što njih više slušamo, sve manje Boga razumijemo. Što više za njima idemo, sve nas manje ima koji crkvu pratimo. I onda, kad dođemo izmoreni, namučeni, gladni, žedni, a takvi smo manje više svi ovdje sabrani, nama onda više ništa nije jasno, braći i sestre. Pogledajte i sami. Vežemo se uhom za neku riječ, za neku melodiju, visimo o njoj. Ili gledamo uprto pogledom u neku fresku, ne znajući više ni da je to freska. Gledajući u neki detalj ovog hrama, u svijeću, polijelej, ovaj plamen, ovu kapuljaču brata Jovana, ovaj luster, ovaj mikrofon, ovu kameru, viseći prostim čulima, braćo i sestre, ne mogavši nikud dalje. Oni koji ne mogu ni toliko padnu u nesvijest. Zaposlivši braću i sestre koji će ih vrlo rado iznijeti i vraćati u svijest. Na to smo spali, braćo i sestre, na to smo spali. A u Kapernaumu, u ono vrijeme gdje orlovi danas odletješe, ako ih ima u ovom hramu, svi sabrani sa punom sviješću oko Isusa Nazarećanina. Ne sami, no je li bilo gdje
nekog bolesnog, je li u kući ko bolovao, je li u rodbini bilo bolesnika i duhovnih i tjelesnih, sve je to, braćo i sestre, bilo iznijeto i privedeno njemu. Vrlo precizno, vrlo svjesno, to je mnogo važno, jer nama danas to hvali. Mnogo toga znamo o crkvi, mnogo toga o istoriji, o mnogim ličnostima, ali bez njega vječnoga, bez njega kao ličnosti bogočovječanske, ni jedna ličnost i ni jedno vrijeme nemaju nikakvog smisla i nikad ih nećemo razumjeti na pravilan način. Crkvu našu nećemo i ne možemo razumjeti, braćo i sestre. I onda ova naša sabranja postaju mutava, znate, beslovesna, nepotpuna. I onda došli tužni, otišli tužni. Došli prazni, otišli prazni. To je greota, braćo i sestre.